Kružni oblik rada, napravit ćemo 5 stanica, bit će na nekom mjestu po 2 djece, na nekom mjestu će biti 1 djece. Ja bih vas molio ako možete asistirati djeci. Danas ćemo vježbati u parku sa rekvizitima koji su dostupni svima. Kombinirat ćemo aerobne vježbe sa vježbama snage, a na kraju treninga ćemo se istegnuti. Još jedan krug. Dobro. Sad je tek Zagrijati ćemo se trčanjem između različitih sprava i prepreka koje možemo naći u parku, kao i sa nekoliko vježbi u kretanju. Izvoditi ćemo jednostavne zadatke kao što su okreti, čučnjevi, trčanje na traške, vijugovo trčanje naprijed i vijugovo trčanje na traške. Okret. Može još jedan čut. I u vinu. Da širi noge. Voda i u vinu. Voda i u vinu. Hoćeš te Super, ajmo još malo do poda. Nastaviti ćemo pripremati organizam sa vježbama uzručenja, rotacija, pretklona, otklona, prednošenja i otkoraka, koristeći se vijačom. Tim vježbama povećavamo mobilnost zglobova, angažiramo mišiće cijelog tijela kako bismo pripremili organizam za napori koji nas očekuju. Stranu i vijaču isto. Samo nogu. Jako to kreni ovako. Da. Samo pazi. Okej. Ajmo sad malo vidjeti. Stavimo vijaču preko, preskočimo, prebacimo preko glave. Ajde sad ponovo, ajde. Preskoči, prebaci preko glave. Raširimo noge, stavimo ruke na klupu, spuštamo se u preklon, držimo 15 sekundi. Kreni. Ajmo, okreni se. Pusti gore glava, mene prema pravi, gledaj gore prema... Pusti se još malo i gledaj gore. Tako, pete nazad. Čekaj, drži pete na podu. U glavnom dijelu treninga izvestit ćemo 5 vježbi snage u kružnom obliku rada. Trajanje rada i odmora je jednako, a iznosi 30 sekundi. Nakon jedne vježbe u trajanju 30 sekundi odmaramo 30 sekundi, a nakon toga izvodimo sljedeću vježbu u istom trajanju. Kad izvedemo svih 5 vježbi, završili smo prvi krug. Tako, bravo, super. To. Jako lijepo ima. Na ovom radnom mjestu ćemo raditi čučanj, sjest ćemo na klupu i ustati. Čučnemo. Ako procijenimo da se naši sportaši nisu jako umorili, nakon male, duže pauze od 1 do 2 minute, nastavimo sa izvođenjem sljedećeg kruga sa istim vježbama i opterećenjem. Na kraju treninga odmorimo organizam vježbama i stezanja uz klupu. Pritom je važno da istegnemo one mišićne skupine koje su bile najviše opterećene tijekom treninga kako bi ubrzali oporavak organizma. Stavimo ruku na klupu, podignemo nogu, primimo stopalo i nategnemo, držimo 15 sekundi. Nakon 15 sekundi promijenimo, pozmemo, obuhvatimo drugu nogu. Ajde još. Ajde. Kako? Krici se. Vidi ovako. Ovako. Druga noga je iza ispružena, ruka je sa strane, spuštamo kukove prema dolje. Spravimo malo se pomaknuti. Druga noga. Nastavimo jednu nogu gore, petu na pod, prijemo za prste, glava prema koljenu. Pružimo nogu. Ajmo. Može? Noga gore, ajmo. Jedna noga gore. Tako, super. Tako, primi se za prste. Tako, ispruži. Osobama s poteškoćama u razvoju vježbe snage i stezanja su posebno važne zato što oni inače imaju manji aktivitet tijekom dana i manje količinu kretanja zbog svojih bolesti, teškoća i načina života.
Ajmo još malo, 3 sekunde. Dobro, odmorimo.